Hvaljeni su si Marija i Sveti Josip. Dobrodošli u prozor Svetog Josipa, Laudato televizije. Kroz Josipov prozor zavirujemo Josipovu kućicu, pronalazimo Marka Šimunovića. Dobrodošli, gospodine Marko. Hvala. Vi ste Josipov štovatelj, tako? Da. Iako ste Marko. Ali ste i otac obitelji, pa onda na neki način razumljivo da u Svetom Josipu pronalazite i određenu snagu. A dajte nam recite, otkud nam dolazite i u nekoliko riječi o sebi. Dolazim iz Kupinca, župa Blažene Djevice Marije. To je pored Brezovice, je li tako? Pored Brezovice i Klinča sela. Klinča sela, da, dakle. Između. Zagreb, je li da, tako? Inače, ali rođeni ste u... Rođen sam u Jajcu, u Bosni i Hercegovini, svetište Svetog Ive Podmilače. Otac petero djece. Kako ste? Meni uvijek fascinantno, recimo vi koji nam dođete iz Bosne, sad iz jednog velikog svetišta, Sveti Ivo u Podmilačju, i najedanput onda otkrivate Svetog Josipa. Pa uvijek je dobro dodati više svetaca u životu. To ne znači da smo ove zapostavili, tako? Ne, Sveti Ivo je uvijek u srcu, ostao i bit će dok... Jel hodočastite tamo? Da, obavezno, svaku godinu. Kad god mogu. Vjerojatno će ona crkva biti dogotovljena jednom i tako. Da, napreduju radovi i jako lijepo će biti. A dobro, Sveti Josip je ostavio traga u vašem životu na različite načine. Evo kad smo se pripremili, spomenuli ste mi čak nekakva tri čuda koje pripisujete zagovoru Svetog Josipa. Hoćemo ih ispričati? Da, pa evo možemo. Prvo je bilo, znači, 2014. kad je u Hrvatskoj bila kriza, svi znamo, za posao, kad su ljudi masovno odlazili iz Hrvatske u Austriju, Njemačku, i ja sam išao na tu ideju da idem trbuhom za kruhom da bi svoju obitelj uzdržavao. I... Tad ste imali koliko djece? Petero djece. Već tada je bilo petero? Već tada je bilo petero djece. I, znači, prvi svibanj, Sveti Josip Radnik, u Klinča selima se slavi, crkva je Svetog Josipa. Išao sam sa nakanom da kleknem pred Svetog Josipa i kažem: Josipe, molim te, daj mi posao da mogu svoju djecu uzdržavati, obitelj. A tada ste bili bez posla? Da, bez posla sam bio i zamolio sam. Od čega ste živjeli onda? Pa radilo je se, ali nije bilo zarad. Nije bilo jednostavno. Nešto odradite, dobite nešto i onda opet ste u neizvjesnosti. Upravo to. Nije bilo stalnog zaposlenja. Uvijek je bio neki strah za posao. Uvijek sam razmišljao kako ću sutra. Koliko je vaše najmanje dijete tada imalo godina? Tada je imalo 3 godine. Tri godine. Tim više hoću samo prikazati da je ono briga muškarca da osigura, pogotovo za to nekako dijete. Najstariji sin tad je upravo išao u sjemenište na Šalatu, u prvi srednji. Tako da... I onda se malo predomišljao, tako? Da, i onda se... Dobro, ajmo završiti ovo za posao, pa ćemo doći do tog najstarijeg sina iz sjemeništa. Znači, i ja sam stvarno tad kleku pred Svetog Josipa i rekao: Josipe, molim te sad, daj mi snagu, pokaži mi put, da li da ostanem u Hrvatskoj ili idem za Austriju, koju sam već razmišljao i raspitivao se za posao. I za kratko vrijeme sam dobio papire u Austriji. Kratko vrijeme, jedan mjesec? 6 mjeseci. Šest mjeseci. Sve se to, jer tad su trebali, bili su potrebni papiri, nije se još Austrija odobrila bez radne dozvole gore, bez dokumenta. Još je bilo neke kvote i da, nije se mogla... Da, kvote su bile, da. I jednostavno trajalo je, ali u svemu tome, znači, brzo bilo. I što ste radili onda u Austriji? Građevinu, znači. Jeste tamo stanovali? Tamo sam stanovao. Obitelj je ostala u... Obitelj je ostala u Hrvatskoj, tu u našem domu. Znači, žena sa petero djeci, to je četvaro. Filip je već bio na Šalati, kako sam i rekao. Ali... A jeste dobro zarađivali? Jes, mislim, solidno je se zarađivalo. Mogli ste uzdržavati obitelj i čak nešto uštedi? Upravo to. Upravo to, i ja sam dolazio svaki vikend doma. Znači, svaki jedan tjedan... A gdje ste to bili u Austriji? U Štajeru, Gornja Austrija. 400 km je to bilo od doma, da. I ja sam se tako odlučio i razgovarao sa suprugom, i kako smo se dogovorili da ona ne osjeti da je bez muža, ja bez nje ili bez djece, i djeca ne osjeti da su bez oca. Dolazio sam,
Znači, to je bilo nekih svaki vikend putovanja po 4-5 sati u jednom smjeru, tako u drugom. Ste sami putovali ili vas je bilo više? Pa, u većini slučajeva sam. U većini slučajeva bilo da idem sam, jer obično su znali po dvojica, trojica prijatelja kad čuju, ali nije niko išao svaki vikend. Rijetki su bili koji je išao baš svaki vikend, nego je uvijek bilo po 2-3 tjedna ostanu gore, ali meni je bila takva firma gdje nije bilo dodatnih sati rada. Petak je slobodan, jedan tjedan je kratka, jedan tjedan duga. Znači, radilo se jedan tjedan do četvrtka, jedan tjedan do petka. I da bi ja ostao gore, a razmišljao i pamet mi bila sa obitelji. I opet ste mogli dovoljno zaraditi da vam možete uzdržiti eventualno sve dugove, vratiti koje ste možda i primili. Dobro. Ali koliko godina ste bili u Austriji? 5,5 godina. Ali tu se onda javili problemi? Da. Sa vašom suprugom? Da, upravo. Koji su rezultirali razvodom? Koji su rezultirani razvodom. U međuvremenu supruga je našla drugog. Gdje je otišla živjeti. Jeste tu pričali sa Svetim Josipom u tom vremenu? Pa u tom vremenu kad sam to proživljavao, u jednom periodu sam bio i ljut na Svetog Josipa. Baš me to zanima. U tom periodu je bila ogorčenost u meni i znao sam reći u suzama dosta puta zašto si me poslao ako ću razoriti obitelj, ako ću ostati bez supruge. Ali ja vjerujem da Bog ima razloge za sve i zna kojim putem idemo. Koliko je prošlo vremena od kako vas je supruga ostavila? 3,5 godine. Namjerno govorim da je supruga vas ostavila jer djeca i vi živite u istom domu. Da. Supruga doslovno otišla. Otišla. Nećemo sad ulaziti niti nikoga prozivati, jel tako? Nek to ostavimo. Ali dobro, kako je? I sad, evo, ja vam često kao svećenik čujem, pa pomalo i neke svoje vrsne prigovore, da tako kažem, da u ovo božićno vrijeme mi svećenici često naglašavamo obitelj. A šta je sa samcima? Na neki način, evo, vi ste mi sad zato baš dobar sugovornik, jer vi zajedno sa petero djece živite u istoj kući, supruge tu nema. Kako onda izgleda, evo, vaše božićno vrijeme? Pa naše božićno vrijeme izgleda, obitelj dolazi u posjet, veliko broj nas smo obitelj, nas je... Dobro, to se, je li fali supruga? Naravno da fali. Fali djeci najviše. Ja sam se pomirio s tom situacijom da moram nastaviti život i da ih ja moram mijenjati majku i oca. U trenucima poteškoća svega toga nastojim ne iskazati pred djecom te osjećaje i pokušavam nadoknaditi i majčinstvo. I sad tu dolazi ono pitanje, koliko vama u takvim otežavajućim okolnostima znači vjera ili Sveti Josip? Što vjera čini, što Sveti Josip čini, da vi ipak uspijevate svoje petero djece? Koliko sad djeca vaše imaju godina? Najstariji ima koliko? Najstariji 23 godine, 19, 17, 13 i 11. To su zahtjevne godine? Da, zahtjevne godine, ali Bogu hvala, evo, izrastaju i idu svojim putem. E sad, da se vratimo onome, kako izgleda i vaš... više ne radite u Austriji? Ne. Automatski, dok je došao razdor u obitelji, ja sam razgovarao sa bivšom suprugom i rekao, ti biraj, hoću se ja vratiti iz Austrije i nastavljamo živjeti skupa u našem domu ili ćemo ići u Austriju pa nastaviti gore. Međutim, ona nije na to pristala. Nijedno ti predloga? Ne, nego... Je li imala neki svoj prijedlog? Ona je imala svoj prijedlog da ne želi nastaviti život sa mnom. I otišla. Pa makar to bila da nije niti s djecom? Da. Dobro, evo, ja ne bih htio da sad istražujemo njezine razloge, jer ona nije tu, ali meni sad zanima kako onda jedan, evo, često govorimo o samohranim majkama, sad imam priliku da nekako u božićno vrijeme razgovaramo i sa samohranim ocem. Što vjera po uzdanju Svetog Josipa i kako Josip djeluje sada s vama kao ocem, da evo, držite obitelj petero djece na okupu koji su sada u vrlo zahtjevnom razdoblju odrastanja. Ja vjerujem da Svetog Josipa nije bilo u ovom sveme, da ja sad ne bi bio sa živim Bogom, ne bi živio vjeru ovako kako je živim, ne bi bio sretan i zadovoljan u ovoj svoj situaciji,
mnogi ljudi, moji prijatelji mi kažu kako možeš biti sretan, kako si vedar, nasmijan u društvu, na feštama. Bog mi daje snagu. Sveti Josip je tu koji me vodi, kojemu se utječem svakodnevno s molitvama. Večernje molitve su uvijek bile kod nas u kući i dan danas su. Uspite na to privoljeti djecu? Pa uspijem. E sad, tu ima jedna konkretna ono što ste mi ispričali, pa me to sad zanima. Dakle, to ste spomenuli kao nekakvo drugo čudo Svetog Josipa. Vaša kćer vas je zagrlila. Iz kojeg razloga? Dajte nam to opišite, o čemu se radi. Pa to je bilo, znači, sad 15.10. kad smo išli u Karlovac Svetom Josipu, vjenčiće Svetog Josipa, mm-hmm. u hodočašće sa župom. I ja sam išao sa nakanom da svoju Ines predam Svetom Josipu. Ines i čer? Čer. Jer zašto? U tim je godinama odrastanja, 17 godina, u strahu sam za nju. I rekao sam, Sveti Josipe, kad sam došao u svetište, klekao i rekao, Sveti Josipe, tebi je sad predajem. Ti s njom vladaj i upravljaj. I vodi je putem gdje će ona biti sretna i zadovoljna. I u tim molitvama mi je došlo da kupim kip Svetog Josipa, krunicu Svetog Josipa i molitvu krunice i litanija Svetog Josipa. Jer je njoj za 7 dana rođendan, pa sam mislio u sve ostale poklone pokloniti i to. I ja sam to kupio, blagoslovio, ali kad sam ja krenuo prema doma, ja sam odmah bio u svojoj glavi zacrtao, nema šanse da ja to mogu čekati do rođendana, ja to moram danas predati. Jer jednostavno ne bi mogu mirovati, spavati noću da to ne predam taj dan. I dok sam došao doma, ja sam ušao u njenu sobu. Ona nije bila s vama u Karlovcu? Ne, ona nije bila, nego došao doma u njenu sobu, ušao i rekao, kćeri, ja sam te danas predao Svetom Josipu. Neka te on vodi i neka on vlada s tobom. Kad ti god bude teško, kad god osjetiš potrebu, uzmi krunicu i evo ti molitve krunice i litanija i pomoli se. I znaj da ti je Sveti Josip zaštita, da te on čuva. Kako je bila njezina reakcija? Sa suzama u očima ona me zagrlila i poljubila i zahvalila se. Dobro. I onda još nešto bilo sljedeći dan? I sutra dan idemo normalno na misu, redovno kako idemo. Ona ide sa bratom na predoltar za čitanje, pripremat se. Prije toga je redovito čitala? Ne, prije toga nije htjela. Dok su bili mali, išli su ministrirati. A dok su stariji sinovi čitali redovno. Ali one, njih tri nisu. Znači, vjerojatno i ova situacija sa suprugom je ostavila trag. Odvojila ih je od toga. Jednostavno nisu htjele. I ja sam znao par puta napomenut kad idemo na misu. Mogli ste čitati, cure, sa Davidom, bratom, ali nisu htjele. I tad je ona samo otišla. Ja sam klekao u crkvi, tek ušao i sa suzama u očima Josipu zahvaljivo. Boži je čudo i rekao sam, Josipe, ovo si ti danas učinio. I od tad do dan danas, svaku nedelju kad je na misi, ona ide čitati bez pogovora, bez da je iko išta rekao. To je vaše treće dijete? Da, pored treće. E sad, a prvo dijete, spominjali smo da je bilo sjemeništvo i tu Josip da. Plete svoje u navodnicima mreže. Da. Moj sin Filip, znači 2014. te godine, kad sam ja i molio za posao, on se odlučuje za sjemenište na Šalatu. Završava školu na Šalati, nastavlja u bogoslovi godinu i pol dana teologije. Dolazi razdor u obitelji, ponovo ova situacija kako smo ali. Znači, tad kad sam 2014. vapio Svetom Josipu za posao i za svog sina da ga vodi putem gdje će biti sretan i zadovoljan, ja sam u zavjet Svetom Josipu rekao, Sveti Josipe, svaki petak ću ti moliti i svaki petak ću postiti o kruhu i vodi. Da i ti vodiš kamo želiš da idu,
i da oni budu sretni i zadovoljni i ništa više. I ja sam u tome ustrajao godinama, znači svaki petak postio, ako je blagdan veliki ili ako imamo baš neku feštu koju ne mogu dozvoliti da me svi... Na Božić, koji put petak dođe i na Božić. Upravo tako, ili da je fešta pa da me svi pitaju zašto ne jedeš, onda si odlučim dan prije ili dan poslije ispostim da bi vratio Svetom Josipu obećanje. To su bili godinama patnje u jednu ruku, jer kad bi tad postio, sve bi mi se jelo. To obično je tako. Ali do jedno prije godinu i pol dana, kad mi je jednostavno došlo u mojoj glavi, znači ja sad petak, evo današnji dan, gdje mi je najsretniji dan. Petak u tjednu mi je najsretniji dan, jer se ja radujem postu. I tad se osjećam bliže Bogu. E sad, i to je, moramo sad već malo polako skratiti, to je rezultiralo, gdje je sada vaš najstariji sin? Najstariji sin je sad na putu svećeništa Karmeličana, u redu Karmeličana. Kako je došlo toga da ipak, to je onaj koji je bio u sjemeništu i bogoslovio pa odustao? Odustao i 3,5 godine je lutao. Ova naša situacija ga je isto izdvojila. Ostavila traga i na njemu. Ostavila traga, on se nije s tim mogao pomiriti i teško mu je i dan danas. I radio je, i kad je izišao iz Bogoslovije, počeo odmah raditi, jer ja sam s njim odmah razgovarao i rekao, ti moraš raditi. Ja imam drugih četvaro koje moram izvesti na pravi put. Ti si punoljetan, sam za sebe odgovaraš, posao moraš tražiti i moraš raditi. I on je odmah našao posao, radio je keramiku, poslije toga je otišao za Austriju kod kuma mi isto raditi keramiku i kamen. I gore je odradio 6 mjeseci. Početak 10. mjeseca šalje mi poruku, tata, šta ti misliš, da li sam ja sretan? Ali molim te, budi iskren, kakva god poruka da je. Ja sam zastao i rekao, Sveti Josipe, reci mi što da napišem. I samo sam napisao, sine, na momente mi djeluješ sretno, ali nisi sretan. To je bila moja poruka njemu. A njegov odgovor? A njegov odgovor je bio, tata, da li ćeš me podržati ako se ja vratim iz Austrije i počnem put svećeništva? Ja sam na to odgovorio, sine, tata te podržava u svemu. Samo molim Boga da ti budeš sretan i zadovoljan. I da ideš Božim putem. I on je sada gdje? I on je sad trenutno u Gracu, novicijatu godinu dana. Kako dugo? Godinu dana? Od 1.8. do 1.8. iduću godinu. Tu moramo stati, jer nam je vrijeme isteklo. Dragi Marko, hvala vam lijepa na ovom svjedočanstvu. Hvala na hrabrosti. I evo, siguran sam da će Sveti Josip pratiti vas, cijelu vašu obitelj i majku vaše djece. Ja ću to tako reći, da sve to nekako opet bude dobro. Hvala vam lijepa na svjedočanstvu. Hvala vam. Dragi gledatelji Laudato televizije, vjerujem da nam je gospodin Marko opet dao dovoljno materijala da sklopimo ruke i pregnemo koljena pred Svetom Josipu koji nas Marijom vodi do Isusa. Hvaljeni su si Marija i Sveti Josip.